Pozdrav, ja sam Islam Neo Inspektor i u današnjem kratkom videu ću vam predstaviti Mazdu 2 iz 2023. godine sa 1.5 benzinskim motorom snage 66 kW. Vozilo ima prijeđenih 7000 km, to je pod tvorničkim jamstvom 5 godina, znači do 10. mjeseca 28. Vozilo dolazi opremljeno prednjim LED svjetlima. Imamo ogrebotinu na prednjem braniku, aluminijske kotače 16 cola sa ljetnim gumama, odličnim. Ogrebotinu na retrovizoru, stražna stakla su tonirana, udubljenje na stražnjem blatobranu, ogrebotinu tu, stražnja svjetla su u LED izvedbi, također imamo stražnje parkirne senzore te stražnu kameru za parkiranje. Evo imamo i ovdje manje ogrebotine. Lijeva strana vozila u urednom stanju, ovdje manja ogrebotina na retrovizoru. Sve ogrebotine na vozilu biti će sanirane preko kaska kroz par dana. Vozilo je također provjereno i sa mjeračem za debljinu laka kako bismo utvrdili da li je vozilo bilo lakirano. Unutrašnjost izvedena u tkanini, stanje uredno. Sprijeda sva četiri električna podizača, retrovizor je također elektropodesivi, vozačevo i suvozačevo sjedalo podesivo po visini, bočnice kao nove. Unutrašnjost. Vozilo smo pokrenuli, vozilo uredno radi, nema nikakvih grešaka na instrumentnoj ploči, osim da fali tekućine za stakla. Imamo kožni multifunkcionalni volan sa tempomatom i grijanjem volana, imamo grijana prednja sjedala, dodirni zaslon, mape nisu ugrađene za navigaciju u sami display, ali vozilo podržava Apple CarPlay i Android Auto, pa preko toga se može spojiti. Klima je automatska jednozonska, također imamo USB i AUX priključke, ručni mjenjač, vozilo je pregledano s dijagnostičkim uređajem, te smo utvrdili da nema nikakvih grešaka. Izvrstan, pouzdani, mali gradski automobil. Ovaj automobil možete rezervirati preko Neostarove platforme. Na njega vam uz tvorničko jamstvo i mi dajemo 12 mjeseci našega jamstva. I moguće ga je također financirati putem leasinga. Očekujem vas na prvoj vožnji da vam pokažemo ovu Mazdu 2. Hvala vam i lijepo za